Dobar dan, ja sam Stjepana i ja sam jedna od predstavnica SAP projekta. Ovim videom vam želimo pokazati malo bolji uvid o situacijama koje se trenutno dešavaju oko nas. To nažalost nije samo trenutno, nego se takve stvari uvijek dešavaju i ne možemo da ih spriječimo, ali možemo da napravimo najbolje o situaciji. Riječ je o prirodnim nepogodama, kao što su potresi, požari, poplave i sl. I u ovom videu vam za početak želimo pokazati potrese ili poplave koji su pogodili Hrvatsku. Jutro koje mnogi Zagrepčani nikada neće zaboraviti. Probudio ih i gromoglasni zvuk nakon kojeg je uslijedilo snažno podrhtavanje tla. Potres jakosti 5,5 stupnjeva po Richteru. Dramatično je u Račinovcima, Rajevu selu kod Županje, Gunji. Rekordna bujica uništila je svu imovinu. Sad kad ste vidjeli mali dijelić koji se dešavao do sada u Hrvatskoj, vidjet ćete video koji se desio tek nedavno u veljači u Turskoj. Evet. Hemen bir anne çocuklarını almış. Gel. Gel. Gel, Tamam. gel, gel. Gel, gel, gel. Gel. Kadir, Abi, nasılsın canım benim? abi neredesin? Ben iyiyim, hiçbir problem yok şu an. Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeyim ben herhalde. Artık neresi uygun sonra yönlendirecekler. Hiçbir problem yok. Abi sen Abdülkadir'in Avcı'nın eş kardeşi misin sen? Aynen güzel kardeşim, kurban olurum ben senin gibisine. Abi, abi, abi neredesin aman Allah ezin. Annemler ne yapıyorlar annemler? Neler yapıldı burada ya? Moje ime je Bruna Marasović, ja sam također jedna od predstavnica SAP projekta i ovdje sam da vas upoznam sa našom idejom. Kolegica Stjepana zapravo već vas je nekako i uvela u situaciju. Osmislili smo aplikaciju koja je povezana sa high-tech narukvicom koja zapravo služi za pomoć prilikom bilo kakvih nepogoda. Naša ideja bazira se neki način na SOS pomoćni poziv. Aplikaciju morate upariti sa svojom narukvicom, zatim na aplikaciji možete pronaći razne servere diljem svijeta koji služe zapravo za poziv u pomoć i obraćanje operatera, naravno u vašoj zemlji. Aplikacija također ima odjeljak koji se naziva Mi, znači možete se posvetiti sebi, pratiti na primjer rad svog srca, tlak i tako dalje. No, najbitnija zamisao ovog našeg projekta je zapravo vaša sigurnost. Aplikacija je također povezana sa najbližim SOS ili pomoćnim centrima kojim naravno sudjeluju razni volonteri. Znači prilikom neke nepogode ili da se vama nešto desi, pristup vašem sadržaju aplikacije imaju svi ti volonteri kako bi na primjer mogli vidjeti vaš, na primjer u toj situaciji, vaš rad srca. Ako aplikaciji dopustite dijeljenje vaše lokacije, ona vam javlja sve vremenske nepogode koje su u mogućnosti dogoditi se. No, ovdje smo se najviše bazirali zapravo na potresima. Očitavanje i pomicanje tektonskih ploča i mogućnost bilo kakve jačine potresa javlja se na mobitelom i narukvice u tom trenu zablještit će ili zasvijetliti 2 puta. Aplikaciju i svoj profil, to jest sadržaj profila, možete dijeliti sa drugim osobama. Na primjer,
U najgorem slučaju završite li u bilo kakvoj opasnosti, bilo to potres ili u pitanju da je vaše zdravlje, narukvicu je potrebno laganim dodirom dodirnuti 3 puta kako bi se poruka poslala našim operaterima ili izabranoj osobi. Aplikacija je također besplatna u svim zemljama i imate mogućnost dizajnirati izgled narukvice u raznim šarenim varijantima.